byli byli zainteresirani za jedan intervju. Istina su zna da ubija Sanje. To je nemoguće. Brate, osveta se najbolje služi hladna. Nikako, ali nikako ne smijete najaviti ovaj moj intervju jer će ga on pokušati spriječiti. Molim, otići ćeš tamo i reći da im sve opraštaš. Stipe Šimunov otac. Molim? Stani, Jakiša, čekaj, stani!